Dobar dan, sve vas ovdje prisutni srdačno pozdravljam. Dolazim iz Opće županijske bolnice Požega i danas ću vam predstaviti svoj rad pod naslovom Utjecaj tjelesne aktivnosti i tjelesne mase na tegobe žena u klimakteriju. Klimakterij je prirodni, sastavni i neizbježni dio života svake žene, koji sa sobom donosi brojne psihičke, fizičke, ali isto tako i emocionalne promjene. Definiran je kao razdoblje ženina života u kojem postupno prestaju funkcije jajnika i prijelazno je razdoblje od fertilne, odnosno reproduktivne dobi žene prema menopauzi i prema starosti. Iako se u našoj literaturi vrlo često koriste kao sinonimi, menopauza i klimakterij to nisu. Klimakterij je puno širi pojam koji uključuje prijelazno, odnosno tranzicijsko razdoblje koje započinje već 10-ak godina prije nastupa same menopauze. Tijekom tog razdoblja smanjena je reproduktivna sposobnost žene. Raste učestalost spontanih pobačaja, ali žena isto tako može imati problema sa zanošenjem. Zatim, klimakterij uključuje perimenopauzu, odnosno višegodišnje razdoblje oko menopauze koje karakteriziraju nepravilni menstrualni ciklusi, neuredna krvarenja iz maternice i vazomotorne tegobe. Perimenopauza započinje 4 do 5 godina prije menopauze i obuhvaća prvih 5 godina postmenopauze. Tijekom tog razdoblja žena također može sanjati. Zatim, klimakterij uključuje i menopauzu, odnosno posljednju menstruaciju u životu žene, čija se dijagnoza postavlja retrogradno nakon 12 mjeseci amenoreje. Predstavlja posljednje fiziološko krvarenje i posljedica je pada funkcije ovarija, a samim time i smanjene produkcije estrogena i progesterona. Prosječna dob u kojoj žene u Republici Hrvatskoj ulaze u menopauzu je 51 godina. Zanimljiv je podatak da samo 10% žena ulazi u menopauzu bez nekakvih prethodnih tegoba, dok se preostala većina suočava sa mnogobrojnim tegobama kao što su neuredna krvarenja iz maternice, umor i iscrpljenost, glavobolje, trnci, palpitacije, nesanica, debljanje, preraspodjela masti. Srednjeročne posljedice menopauze vidljive su 5 do 10 godina nakon menopauze, a očituju se kao urogenitalna atrofija, pad kognitivnih funkcija, smanjenje libida, suhoća rodnice, promjene kože, promjene kose, nokti postaju krhki, tanki i lomljivi. Kasne posljedice menopauze počinju već u perimenopauzi. One su progresivne, s vremenom postaju sve izraženije i one znatno narušavaju kvalitetu života žena 10 do 30 godina nakon menopauze. To su prije svega kardiovaskularne bolesti, osteoporoza, osteoartritis, sarkopenija, demencija, vid postaje sve slabiji, također i sluh i dolazi do gubitka zubi. I postmenopauza, odnosno vremenski period nakon menstruacije, nakon posljednje menstruacije u životu žene, pa skroz do kraja života. Ono što moram napomenuti, a usko je vezano uz sam rad i indeks tjelesne mase. To je vrlo jednostavna metoda izračuna uhranjenosti koja je definirana kao težina osobe u kilogramima podijeljena s kvadratom visine u metrima. Ona se računa jednako za oba spola, iako se vrijednosti drugačije tumače. Pokazatelj rizika za mnogobrojne bolesti. Pa tako što je taj indeks tjelesne mase veći je rizik za razvoj hipertenzije, za razvoj kardiovaskularnih bolesti, osteoporoze, neke vrste karcinoma, dijabetesa, pa čak i preranu smrt. Ono što je još usko vezano uz sam rad je i tjelesna aktivnost. Ona je sastavni dio svakodnevice svakoga čovjeka, a prema definiciji Svjetske zdravstvene organizacije obuhvaća sve pokrete, odnosno kretanje u svakodnevnom životu, uključujući posao, kućanske poslove, transport, rekreaciju i slobodno vrijeme. Dijeli se prema razini intenziteta na tjelesnu aktivnost niskog, umjerenog i visokog intenziteta i tako definirana tjelesna aktivnost svrstava se u 4 osnovne kategorije. Tjelesna aktivnost na radnom mjestu, tjelesna aktivnost vezana uz prijevoz, tjelesna aktivnost u kući i oko kuće i tjelesna aktivnost u slobodno vrijeme. Kao pokazatelj razine tjelesne aktivnosti razvijene su različite metode i mjerni instrumenti, a jedan od njih sam i sama koristila u svome radu. Cilj ovog istraživanja bio je ispitati utjecaj tjelesne aktivnosti i tjelesne mase na tegobe žena u klimakteriju. Ispitati osviještenost žena o važnosti promjene životnih navika nastupom klimakterija. Ispitati utjecaj tjelesne mase na psihičko stanje žena u klimakteriju. Ispitati postoje li razlike između tjelesne aktivnosti žena u klimakteriju u ruralnoj i urbanoj sredini, te ispitati odnose između sociodemografskih varijabli i kvalitete života žena u klimakteriju.
Istraživanje je provedeno kao presječna studija u kojemu je sudjelovalo 170 ispitanica u dobnoj skupini od 45 do 60 godina koje su bile hospitalizirane u ginekološkoj, internističkoj i kirurškoj službi Opće županijske bolnice Požega, kao i korisnice Doma zdravlja Požeško-slavonske županije koje su bile sposobne i voljne sudjelovati u samom istraživanju. Istraživanje je provedeno tijekom mjeseca lipnja i srpnja 2018. godine. U istraživanju je korišten posebno dizajniran anketni upitnik koji se je sastojao od 4 dijela. Prvi odjeljak sačinjavali su sociodemografske karakteristike ispitanica, drugi odjeljak antropometrijska mjerenja, znači tjelesna masa, tjelesna visina, treći odjeljak sastojao se od standardiziranog Beckovog upitnika o tjelesnoj aktivnosti i četvrti odjeljak standardizirani upitnik o kvaliteti života žena u menopauzi. Tijekom obrade podataka koristila sam prikladne statističke metode uz razinu značajnosti od 0,05. Kao što sam napomenula, u istraživanju je sudjelovalo 170 ispitanica, najveći broj njih, čak 46% je u dobi od 51 do 55 godina, 31% ih je u dobi od 56 do 60 godina, a najmanji broj njih, 23%, u dobi od 45 do 50 godina. 82% ispitanica je u bračnoj zajednici, 62% ih je srednje stručne spreme, 84% ih je u radnom odnosu, 50% njih živi ili u selu ili u gradu i 66% ispitanica ima prosječna mjesečna primanja. Na ovoj tablici možemo vidjeti da se tjelesna masa ispitanica kreće od 50 do 116 kg, te da je medijan indeksa tjelesne mase 26,6, što po klasifikaciji Svjetske zdravstvene organizacije ispitanice svrstava u kategoriju prekomjerne tjelesne mase. Na osnovi indeksa tjelesne mase podijelila sam ispitanice s obzirom na uhranjenost. Pa tako ovdje možemo vidjeti da je 1% njih pothranjeno, 34% ih je normalne tjelesne mase, 39% ih je prekomjerne tjelesne mase i 27% ih je pretilo. Pomoću Beckovog upitnika o tjelesnoj aktivnosti ocijenila se tjelesna aktivnost u poslu, u sportu i u slobodno vrijeme, pa ovdje možemo vidjeti dakle, da su moje ispitanice zapravo nešto slabije aktivno u sportu. U domeni tjelesne aktivnosti na poslu znatno je veća tjelesna aktivnost kod ispitanica koje žive u selu i koje su ispod prosječnih primanja, dok po ostalim obilježjima nema statistički značajne razlike. U domeni tjelesne aktivnosti u sportu znatno je veća razina tjelesne aktivnosti kod ispitanica koje žive u gradu, dok po ostalim obilježjima također nema statistički značajne razlike. Ista je stvar i u domeni tjelesne aktivnosti u slobodno vrijeme. Pomoću upitnika o kvaliteti života žena u menopauzi željela sam vidjeti koje su tegobe kod ispitanica učestalije. Vazomotorne, psihosocijalne, fizičke ili seksualne. Pa evo od vazomotornih prednjači znojenje sa čak 77%, a najmanji broj ispitanica navodi noćno znojenje. Što se tiče psihosocijalnih tegoba, ovdje prednjači osjećaj manje učinkovitosti nego prije, dok ih najmanji broj navodi osjećaj manje ravnodušnosti prema drugima. Što se tiče fizičkih tegoba, prednjači osjećaj umora i iscrpljenosti, što se podudara sa brojnim istraživanjima provedenim diljem svijeta, dok najmanji broj njih navodi smanjenu mogućnost kontrole mokrenja. Od seksualnih tegoba, najveći broj njih navodi izbjegavanje spolnih odnosa, čak 44%, dok se najmanji broj njih žali na vaginalna, odnosno mrljasta krvarenja. Ovdje možemo vidjeti dakle, da je najveći broj tegoba zapravo iz skupine vazomotornih tegoba, a najmanji broj zapravo iz ove psihosocijalnih tegoba, te da je medijan ukupne kvalitete života 5,06, što znači da je kvaliteta života ispitivanih žena ocijenjena lošom. Nema razlike u jačini tegoba u odnosu na dobne skupine, isto tako ni na bračni status. Ukoliko u obzir uzmemo razinu obrazovanja, ispitanice niže razine obrazovanja imaju znatno više psihosocijalnih i fizičkih tegoba, te je kvaliteta njihova života manja u odnosu na ispitanice srednje, više, odnosno visoke stručne spreme. Nema razlike u jačini tegoba u odnosu na radni odnos. Ukoliko uzmemo u obzir prebivalište, ispitanice koje žive na selu imaju izraženije psihosocijalne i seksualne tegobe, te je kvaliteta njihova života nešto lošija u odnosu na ispitanice koje žive u gradu. Ispitanice sa ispodprosječnim primanjima imaju više izražene psihosocijalne tegobe, što je zapravo i za očekivati.
Ukoliko uzmemo u obzir uhranjenost, ovdje možemo vidjeti da pretile ispitanice imaju znatno više izražene i psihosocijalne i seksualne tegobe, te da je kvaliteta njihova života lošija od ispitanice normalne tjelesne mase. Spermanovim koeficijentom korelacije ocijenila sam povezanost tjelesne aktivnosti s tegobama u menopauzi i ukupnom kvalitetom života u menopauzi. Pa ovdje možemo vidjeti da one ispitanice koji su fizički aktivniji na poslu imaju izraženje psihosocijalne i seksualne tegobe, one koje su fizički aktivnije u sportu imaju izraženje vazomotorne tegobe, a one ispitanice koje su fizički aktivnije u svoje slobodno vrijeme imaju znatno manje izražene i psihosocijalne i fizičke i seksualne tegobe, te je kvaliteta njihova života znatno bolja. I evo zaključak, gotovo polovica ispitanica je prekomjerne tjelesne mase, 1/4 njih je pretilo. Najviše vazomotornih, najmanje psihosocijalnih tegoba, kvaliteta života žena u menopauzi ocijenjena je lošom, ispitanice koje žive u ruralnim sredinama i koje su ispod prosječnih primanja fizički su aktivnije od ispitanica u urbanim sredinama, te ispitanice koje se više bave tjelesnom aktivnosti imaju manje tegoba i bolju kvalitetu života. Hvala.